Nakon što je u javnom prostoru odjeknula vijest kako će se zračna luka Dubrovnik kreditno zadužiti za nešto više od 64 milijuna kuna, direktor zračne luke Frano Luetić ističe kako je Europska investicijska banka odobrila kredit kako bi se osigurao razvoj i ispunjenje ciljeva zračne luke Dubrovnik. Pa zbog pandemije COVID-19 u posljednje dvije godine, kreditor se želi osigurati da će ti financijski pokazatelji i u budućem razdoblju, stoga je Zračna luka Dubrovnik dogovorila otvorenu kreditnu liniju od 8,5 milijuna eura s rokom korištenja do 31.12.2024. godine. Ipak 8,5 milijuna eura kredita za sad se neće koristiti. Luetić ističe kako će potencijalna iskoristivost kredita biti jamstvo ispunjenja obaveza prema Europskoj investicijskoj banci. Još uvijek nije potpisan, međutim neće se koristiti. On je samo uzet kao jamstvo da bi se mogle, obzirom da je bila pandemija COVID-19 posljednje dvije godine, kreditor, odnosno Europska investicijska banka, se želi osigurati da će Zračna luka biti sposobna vraćati taj kredit. O kreditnom zaduženju pokušali smo kontaktirati i predsjednika nadzornog odbora Zračne luke Dubrovnik Marija Curića, no on na naše pozive nije odgovarao. Luetić pak, iako se planira više milijunski kredit zračne luke, očekuje dobro poslovanje. Sad sve zavisi o situacije vezano za napetost između Ukrajine i Rusije, a što se tiče pandemije, mislim da će se stvari normalizirati i da ćemo ostvariti najave koje su prema nama upućene, odnosno da ćemo potpisati ugovore sa svim prijevoznicima s kojima smo imali najave. Ukoliko bi se kredit iskoristio, otplata je predviđena u 10 rata s posljednjom ratom najkasnije do kraja listopada 2029. Podsjetimo, Luetiću je prije 2 tjedna ponovno produljen mandat na čelu zračne luke, iako je već odavno ispunio uvjete za mirovinu. A kako će ovaj kredit utjecati na njegovog nasljednika, nije htio komentirati, uz poruku kako kredita za sad nema.